Halo Veličasni. Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Pa to ste dobro primijetili. Malo me ražalostilo. Ražalostilo me zašto? Sam naslov. Dalje uopće ne treba ići od naslova. Dakle, Ustav tvrdi da smo sekularna država. Sekularna država, to znači da se crkva ne petlja u nekakve bitne stvari, što se i ne petlja. Ali isključiti crkvu da ona ne smije reći svoje mišljenje o ničemu, pa ajmo isključiti bilo koju ili udrugu, bilo koju skupinu. U Hrvatskoj reći ćete njihova su prava zakinuta. Možemo reći i sekularna država doista ne bi bila kad bi, ne znam, nadbiskup zagrebački sjedio u saboru i rekao ne, to će biti tako i tako, ili diktirao ili prozivao nekoga. Ne, crkva može savjetovati vjernike da žive u skladu, da žive u skladu s načelima, kršćanskim načelima, i crkva to čini. Zašto mediji ne govore o tome koliko crkva i socijalno čini? Svi naši Caritasi, evo, mi u srijedu, svaku srijedu imamo po 50-ak ljudi koji čeka. Tako se divne stvari događaju. Tu imam nekakvu frustraciju još iz onih vremena, jer sam i onim vremenima bio svećenik. Zasmetala me terminologija. Pa ovdje za gradnju nogometnog stadiona treba dozvola popa. Pop je bio tipični izraz za svećenika, barem u našim sjevernim krajevima. Ove novine su otiskane u Zagrebu. Udbaški naziv za svećenika, da bi ga se povrijedilo, da bi se povrijedilo crkvu, popovi. Popovi se žene, mi se ne ženimo. Mi smo ovdje svećenici. I kad netko želi dobronamjerno pisati u Hrvatskoj, onda neće uzeti, pogotovo ne u takvim ozbiljnim novinama. Drugo, tu je jedna velika laž. Jedna velika laž. Nije niti gradonačelnik, niti premijer, znam da su pregovarali o tom stadionu, Dinamovom stadionu, nisu oni tražili blagoslov. Tražili su zemlju. To je bitna razlika. I evo ja ću pročitati što sam komentirao, znači na Fejsu. Dakle, kad me nešto naljuti, onda me naljuti. Zašto netko tko ne razumije ono najosnovnije uopće pokušava piskarati? To je malo zločesto, ali to me prvo ono kad me vlovilo. Ne, gospodine, neću reći ime, novinar, za gradnju stadiona nije potreban blagoslov popa, nego zemlja, a zemlja je popova. Da, znam, graknuće neki da crkvi ne treba. Možda ne treba, ali ipak je kao vlasnik upisana zagrebačka nadbiskupija. Koga će upisati? Netko mora, od nekoga moraju dobiti zemlju. Gradu treba stadion. Nadbiskupiji nekoliko lokacija za prijeko potrebne nove crkve. Jedni će reći da ne treba stadiona, drugi da su crkve nepotrebne. Oni razumni odgovorit će da je i jedno i drugo nekome važno, i to jako. Danas se svi kunu u demokraciju. Kako to može biti demokracija ako netko selektivno gleda demokraciju? Meni treba, tebi ne treba. Pa ja ne kanim odlučivati što vama ovdje na radiju, makar ste i evo katolički radio, što vama treba. Ja u svom, ili ćete vi meni ograničavati što ću ja u svom uredu, hoću li imati, ne znam, display veći, hoću li, ne znam, ovo ili ono, moraju knjige biti. Svatko ima svoje potrebe i to treba poštivati. Dakle, ovdje se radi o vrlo, vrlo zločestom podmetanju. Da je crkva, odnosno država i grad, da su trebali pitati hoće li moći biti stadion. Ne. Radi se o tome da se radilo, dakle, da je trebalo zamijeniti zemlju. Tu ima puno, puno neistina koja su u zadnje vrijeme bila po medijima. Crkva dobiva zemlju? Ne. Crkva zemlju ima. Zašto ima? Ali to je ukrala? Nije ukrala. Nije ukrala, crkva je 2000 godina tu. I ja ću sada reći zašto crkva ima. Zašto i ima bolje i kvalitetnije prostore. I imat će. Pa zato što smo mi vrijedni, mi ne dozvoljavamo da nam se crkve uruše. Zašto u potresu crkva se prva snašla?
i osvijetlila lik i državi i svima, jer mnogi nisu imali projekte. Mi smo imali projekte zaštite, nas se uvijek gledalo kroz povećalo. Jedna trunčica nije smjela smetati da bi ti uopće mogao nekakvu dozvolu dobiti. Mi smo bili spremni. I mi smo od tog novca iz Europske unije, mi smo osvijetlili na neki način, nek me nitko krivo ne shvati, i lice države. Najveća sramota bila bi, a dio se i vraćao, da se novac vratio, jer mi nismo u stanju projekte osigurati. Crkva je to napravila i puno crkava, hvala Bogu. Uzmite samo moja bivša župa Kravarsko, pozdravljam svoje Kravarčane. Crkva se tamo porušila do temelja. Oni imaju novu crkvu, ljepšu. Za 2 godine oni su napravili crkvu. Netko je morao te projekte napraviti. I sada da se vratimo na tu zemlju. Dakle, crkva je još, neću spominjati ničija imena, bili su dogovori, vi ćete dobiti zemljište ovdje, ali dajte vi nama, evo, u Gornjem gradu su dobili jednu veliku lokaciju, je dobio grad Zagreb, prijašnjim vremenima. A trebalo je na Šanci Savica, su oni trebali organizirati, znate kakve su skalamerije bile s tom crkvom i kakvi su bili prosvjedi. Za uzvrat, Šanci Savica i Gornji grad, da se razumijemo, nije isto, budimo realni. Dan danas crkva u Šanci Savica nema zemljište, nema dozvolu, a netko rabi taj prostor na Gornjem gradu koji je bio vlasništvo crkve. Dakle, nitko nije dao, nego se radi o zamjenama. A sada ako netko smatra da se crkve ne moraju graditi, hodite to i kažite u moju susjednu župu Blaženog Ivana Merca, koji su sada dobili halu privremeno, koji su se 2 godine okupljali na ledini, po kiši, po ledu, po snijegu, to svi mogu posvjedočiti, ako ne drugi susjedi koji su gore. Da ste vidjeli tu vjeru, mi smo ispovijedali po hladnoći, puna ledina ljudi, pa zar bi oni trebali u 21. stoljeću na ledini služiti svetu misu, što će njima crkva? Ne mogu ja govoriti što će hokejašima, novi hokej ne igram, nikad nisam igrao. Ako trebaju stadion, ako trebaju nekakvo igralište, ako ih ima, pa osigurajte im. Pa svatko ima neka svoja osnovna prava. Pa nemojmo biti sebični, treba samo ono što meni treba. Mogao bi u širinu sada ići što se toga tiče. A pitanje tam, mislim da dalje sljedeće pitanje bi bilo zašto, što s tom imovinom crkvenom i sve to skupa. Dakle, ja sam bio kapelan kod prečasnog Ladislava Lojine, on je legenda Turopolja, dekan je bio, Lacko smo ga zvali, on je bio ekonom Zagrebačke nadbiskupije čitav život. Tako da sam ja od njega čuo stvari koje drugdje možda ljudi nisu mogli čuti. Bio sam kapelan u vrijeme rata i prevrata. Znam da je jedan pot došao pokojni predsjednik, znači Franjo Tuđman, molio je gotovo klečečki kardinala Kuharića: nemojte tražiti povrat imovine, molim vas, jer će država bankrotirati. Nažalost, cijeli Novi Zagreb, bolnice, institucije, sad kad bi išli vidjeti što su komunisti uzeli, sad ćete reći pa nek su im uzeli. Pa ajde, dajte dragovoljno vi ponudite svoj stan, pa recite da je to u redu, da je to u... jer će netko reći preveliki ti je stan, što će tebi trosobni stan, samo ste dvoje, ajde dat ćemo vam jednosobni stan. Ne, to nije pravedno. Vi ste se trudili, borili za taj stan i ne može vam to, nema vam pravo nitko oduzeti. Crkvi je oduzeto, to normalni i razum ljudi znaju, oduzeto je. I sada je bio dogovor taj, ne može država platiti, vratiti sve to skupa, ali ćemo se dogovoriti, pa ćemo godišnje mi davati odštetu, znači nekakav proračun će biti, nekakva formula, špranca, kako god želite, koliko ima župa, toliko ćemo mi za svaku župu izdvojiti. To ne znači da mi na župi ne dobivamo, ne vidimo te novce. To vam je jedina i prava istina. To je samo špranca, znači obrazac po kojem se je razrezalo koliko će ići kojoj nadbiskupiji, odnosno koliko će ići, upravo tako, nadbiskupije, jer je cijela biskupska konferencija, tu cijela Hrvatska. I ako ima u Zagrebačkoj nadbiskupiji više župa, a ima, više je dobila Zagrebačka nadbiskupija. A novac je usmjeren na Caritas, na fakultet. I da se razumijemo, župe
koje su, recimo, gdje se radi nova crkva, tu nadbiskupija uskoči. Do pod krov, to je nekakav dogovor, a ostalo župljani moraju. Ali mi koji imamo svoje crkve, mi koji funkcioniramo, a Zagrebačka nadbiskupija nema župe koja ne funkcionira, na koji način mislim? Postoje župe, ne znam, po Žumberku, postoje župe po našim otocima gdje je 50-60 ljudi, gdje svećenik ne može preživjeti od tih vjernika, e onda njima nadbiskupija od tog kolača kojeg dobije da dio za njihovo uzdržavanje. Dakle, oni dobivaju na taj način ne od države, nego od nadbiskupije, dio dobe novaca da bi mogli preživjeti. U Zagrebačkoj nadbiskupiji mislim da nema župe u kojoj bi bilo koji svećenik župnik dobio novac od države. I to sam već jedan put ovdje govorio, da me povrijedilo jedan put kad sam došao k... Kako imam i župni račun, onda imamo tu bankaricu, osobnu bankaricu. I ono meni veli, pa lako vama, vi dobivate od države novce. Preko gospođa, pa vi imate uvid u sve moje račune. Da je žena zacrvenila, pa ne ide ministar, ne znam, obrazovanja ili ne znam tko, ne ide s kešom, s novcima, pa dijeli sad župniku od župe do župe. Pa negdje bi se vidlo da mi dobivamo taj novac, negdje je to, kako bi država nama plaćala da se to nigdje ne vidi. Znate, onda ja se tu, vidite, nekako se ono, burno osjećam, jer mi je to krivo. Istina je ta da mi dobivamo, nisam ja gladan, sve imam, ali ono što dobijem nagradu, mi to zovemo nagrada, to dobijemo od župljana, što se skupi od redovite milostinje, što se skupi od taksi, od blagoslova obitelji, od darova, sve to ide na jednu hrpu. Kad se plati, znači, ja dobijem nagradu, imaš pomoćnike u župi koji rade, orguljaši, ne znam, sakristani, sve to skupa, kad se poplate režije, ako nešto ostane, radujem se samo zbog toga, jer onda možemo ići obnavljanje, ne znam, nekakva pomagala, katehetska, sve to skupa, na taj način mi funkcioniramo. Mi i dalje živimo od dobrote svojih vjernika. I sad bude, i reći će netko, pa dobije se neke općine koje su bogate, koje vide da su tu njihovi građani, pa idemo i mi pomoći, obnavljate crkvu, to košta, ne znam, 100.000 eura, vi ste skupili 80, pa mi ćemo dio, imamo za taj dio namijenjeno, jer konačno tko puni taj proračun? Pa ne pune ga Marsovci. Pa pune ga neki građani koji su u većini katolici, koji rabe crkvu manje ili više, ali kad su isprovodne, mi se svi rabe, svi dođu u tu crkvu. Tako da nek nitko ne govori, ja ne trebam crkvu. Svi ju povremeno trebaju i svi očekuju da bude tada okićena, da bude osvjetljena, da bude topla, da im svećenik dođe. Evo, vidite kako sam se ja sad malo... To sam ja. Nitko tu nikoga ne vara, radi se o nekakvoj pravičnosti. Ali u globalu, dakle, mi živimo od onoga što se na terenu skupi. I ja zahvaljujem svim mojim župljanima. Zahvaljujem svim župljanima u ime svih svojih kolega, jer mi živimo od dobrote i ljubavi najprije vjernika. Hvala vam puno, veličasni Ljubo. Zapravo čovjeka nepravda dira, a što se tiče upravo te imovine koja je stalno nekome trn u oku, samo jedna rečenica. Prema Vatikanskim ugovorima, dakle to su ugovori koje Vlada Republike Hrvatske sklopila sa Svetom Stolicom, država je dužna utvrditi imovinu koja je oduzeta Katoličkoj crkvi u Hrvatskoj za vrijeme komunističkog režima i vratiti tu imovinu koju je moguće vratiti, a onu koju nije moguće vratiti, naći odgovarajuću zamjenu. I to je sve. Radi se o međunarodnom pravu, kojega zasigurno ne poznaju mnogi koji mašu tim pojmom Vatikanski ugovori, treba ih raskinuti, treba ih revidirati i tako dalje. Možda to samo bude jedna medijska mantra, čisto onako u predizborno vrijeme. Kad kažete Vatikanski ugovori, to ljude iritira, neće nama Vatikan diktirati. Ne, ja želim nekako ljudima približiti da se radi o čisto pravednosti jednoj. Ako je, zamislite, netko vam je oteo stan, netko vam je oteo radionicu vaše obitelji, pa zašto ljudi traže sada povrat? Pa ne treba im taj novac. Čak žive u Americi. Mi smo povrijeđeni, čitav život su moji bili građani drugoga reda, bili smo kao nekakvi taj, sve su nam uzeli. I čovjek želi nekako vratiti tu svoju pravdu. Ono što je moje, što je tvoje,
tvoje. Dakle, neovisno o ugovorima, ali žalosno ako mora međunarodni narod, međunarodni sud ili za nekakav zakon ili ugovor prisiliti, ajde ljubo vrati sada Tanji onu olovku koju si uzeo. Pa ne treba meni tu nikakav ugovor, pa ja znam da ne smijem to uzeti, o tome se radi.